draga djeco, počinje najljepši i najznačajniji period u vašem životu. Pred vama je 8 zanimljivih godina u kojima ćete otkriti velike stvari koje će vam značiti za cijeli život. Želim vam da sretni krenete u nova druženja, da budete stalno spremni za učenje na našem maternjem jeziku uz podršku svojih učitelja, roditelja i svih nas. Neka vam ocjene ne budu cilj, već nagrada kojom ćete obradovati sve nas da se cijeli Sandžak i Bošnjačko nacionalno vijeće ponosi vašim uspjesima. Draga djeco, sretan vam polazak u prvi razred i da ste uvijek sretni u našem Sandžaku.